Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković zabranio je da vršilac dužnosti Prijedorskog doma zdravlja Milica Marjanović prisustvuje sjednicama štaba za vanredne situacije. Đaković je svoju odluku obrazložio sudskom presudom kojom je poništena smjena nekadašnjeg direktora ove zdravstvene ustanove Slavice Popović. Za predsjednika Skupštine grada Mirsada Duratovića Đakovićeva odluka je nezakonita, jer su, kako navodi, uredbom predsjednice Republike svi rokovi za izvršenje presuda zamrznuti do ukidanja vanrednog stanja. Bez zvaničnog obavještenja vršiocu dužnosti direktora Doma zdravlja u Prijedoru Milici Marjanović onemogućeno je prisustvo sjednicama gradskog štaba za vanredne situacije. Ne dostavljaju joj se ni informacije o broju zaraženih na ovom području. Ja sam sad izgubila kao vršilac dužnosti direktora ove ustanove informacije kako bi blagovremeno i mogla djelovati ova ustanova i jednostavno ja nažalost informacije dobijam najviše sa portala. Šta ćete preduzeti? Pa obratit ću se resornom ministarstvu. Za prijedorskog gradonačelnika Milenka Đakovića stvar je jasna. Navodi da poštuje sudsku presudu kojom je poništena odluka Skupštine grada o razrješenju dužnosti nekadašnjeg direktora Slavice Popović. Postoji presuda koja je došla do mene gdje je naloženo da se faktički vrati stari direktor koji je bio, odnosno da su nevažeće odluke o imenovanju nove direktorice. Ja kao legalista samo mogu da prestanem kontakt. A da baš sve nije po zakonu, ističe predsjednik Prijedorskog parlamenta Mirsad Duratović. Uredbom predsjednice Republike svi rokovi za izvršenje presuda su zamrznuti do ukidanja vanrednog stanja. To važi i za presudu bivše direktorke vrtića. Bez obzira, ponavljam, šta piše u presudi, svi rokovi su zamrznuti i niko nema i ne može sada osporiti ni direktoru trenutno Doma zdravlja, ni direktorici vrtića da obavlja dužnost do stupanja presude na snagu. Iz Prijedorskog SNSD-a tvrde ovaj potez gradonačelnika Prijedora zloupotreba je vlasti u političke svrhe. Politička igranka ljudi koji samo misle na politiku i političke odluke. Samim tim u štabu i jeste većina DNS-a i ljudi koji su u DNS-u. Evo imamo primjer direktora komunalnog koji je u štabu, a direktor vodovoda nije jer je naravno iz SNSD-a. Iz SNSD-a tvrde da je većina postupaka Prijedorske gradske uprave u borbi protiv pandemije dio političke kampanje.